S jedne strane sve intenzivnije pripreme vlade za prelazak s kune na euro, s druge strane građani. Znate da će Hrvatska uskoro uvesti euro, što vi o tom mislite? Mislim da je prerano. Meni je to svejedno. Ja zarađujem kune, dobivam kune, euro me ne interesira. A tako mi svejedno, niti imam kuna, niti eura. Nema komentara na to. Do sada provedena istraživanja javnog mnijenja pokazala su da većina Hrvata smatra da uvođenje eura nije dobra odluka. Prema podacima portala Moj posao, tako misli čak 74% ispitanika. Građani najviše strahuju da bi mijenjanje službene valute moglo uzrokovati povećanje cijena. Hrvati se dosta boje da bi cijene zbog tog mogle porasti, što vi mislite? To je i u Njemačkoj bilo tako, a u jednom Austriji nije. A ovdje isto sumnjam da će biti pravo. A to je sigurno. Pazite nešto, kad je bila marka, to znam za Austriju, kad je se uveo euro, što je koštalo marku, onda je koštao euro. I to je čitava poenta u tome bila. A ne košta, cijene se ne dižu, samo zamjena valute. Može i euro. Samo nek ne bude promjena u odnosu kao što je bilo u Sloveniji. Marka, euro, isto. A onda, šta onda? To smo vidjeli od njih, onda zato se i bojimo. Međutim, pripreme za euro nestaju. Premijer Plenković istaknuje kako će promjena valute doprinijeti dugoročnom održivom gospodarskom rastu Hrvatske i to zahvaljujući jaču integraciju u jedinstveno tržište Europske unije. Kako navodi, strategija za uvođenje eura je izrađena, a koristi i nedostaci su analizirani. Vodite računa da je 75% sve vaše štednje već u eurima, da je 66% svih vaših dugova već u eurima, da nam preuzimanje eura omogućava dodatne benefite tijekom turističke sezone, a Hrvatska ima 20% BDP-a od turizma, da će troškovi, ako ih i bude, biti mali i jednokratni, a da će koristi biti multiplicirajuće. Koristi o kojima pričaju iz vlade u obzir uzimaju tek rijetki građani. Ja mislim da je to dobro. Zašto? Bit će za izvoz bolje. Možda će malo poskupiti, ali mislim da će država profitirati. Na drugoj sjednici Nacionalnog vijeća za uvođenje eura istaknuto je kako će rast potrošačkih cijena uslijed uvođenja eura biti blag i jednokratan, a cijene u prosjeku povećane za svega 0,23%. U takozvani europski tečajni mehanizam, bili građani spremni ili ne, Hrvatska bi trebala ući 2020. godine. Uvođenje eura? Da. Zašto? Pa mislim da će nam biti bolje. Kad ima cijela Europa, zašto ne bi imala i Hrvatska?